Što se tiče Europe, to bih kazao zbog toga što smo dosta razgovarali danas upravo o tom zajedničkom europskom naporu i odgovoru. Upravo se uspostavlja jedna platforma solidarnosti na razini Europske unije, tako da je Hrvatska prvi put, a i većina ostalih zemalja, deklarirala da smo mi u ovom trenutku spremni zbrinuti 20.000 raseljenih osoba iz Ukrajine. To je nešto što smo danas dali već ili u ovom trenutku u odgovarajućim tijelima Europske komisije deklarirali, a da bi cijeli taj posao išao koordinirano, da bi svi dobili ona prava koja je po direktivi Europske unije o privremenom mehanizmu zaštite koja je prvi puta aktivirana u povijesti Europske unije i zbog toga su nam potrebni ovi koordinacijski sastanci ne samo na nacionalnoj, već i na razini Europske unije. Mi ćemo nastaviti intenzivno raditi po svim segmentima, bez obzira o kojem se pojedinačnom segmentu radi, dakle jedan sveobuhvatan pristup koji mora odgovoriti na sva ona statusna pitanja i sve ono što proizlazi kao njihovo pravo iz rješavanja pitanja statusa privremene zaštite u Republici Hrvatskoj. Ovdje su bili, kao što sam kazao, predstavnici više manje svih resora, odnosno svi koji su članovi međuresorne vladine skupine, a i oni koji su ovdje pridodani. Međutim, najviše smo naravno razgovarali o zdravstvenoj zaštiti, o pravima iz domene socijalne skrbi, rada naravno i zapošljavanja i školstva, odnosno ministarstva obrazovanja, koji zajedno sa ostalim resorima trebaju iskoordinirati sve ove napore. U ovom kontekstu, u ovom trenutku, se vode naravno razgovori o tome koja sredstva, s obzirom da je Europska komisija deklarirala spremnost da u ovoj tranši oslobodi nekih 500 milijuna eura. Dakle, nama je naravno i cilj i interes da od prvog dana se vrlo transparentno organizirano kroz fondove koji će ovu svrhu biti korišteni, sve napravi tako da smo naravno u svakom trenutku u mogućnosti zatražiti ta sredstva koja se tiču i horizontalnih uredbi Europske unije, tu prije svega mislim na fond za azil i migracije koji je ovdje u Ministarstvu unutarnjih poslova. Tu smo, kao što vam je poznato, svih ovih godina bili dosta aktivni, tako da u ovom trenutku je zapravo preostalo nešto sredstava koja ćemo naravno sada prioritetno usmjeriti prema zbrinjavanju raseljenih osoba iz Ukrajine. Međutim, tu su i druge mogućnosti kojima će se osigurati dodatna fleksibilnost financiranja, prije svega kroz kohezijske politike koje će najvjerojatnije biti 100% sufinancirane, odnosno financirane od strane Europske komisije. Što se tiče tog dijela financiranja, tu je cijeli niz fondova, primjerice Europski fond za regionalni razvoj, Europski socijalni fond, kohezijski fond i fond europske pomoći za najpotrebitije ljudima koji dolaze iz Ukrajine. Evo, zadnji podatak nam kaže da je do danas, do prije nekih sat vremena, došlo 4.300. Struktura je, kao što smo i ranije govorili, nekih 40, više od 40
47% su žene, oko 42% su djeca i nekih 12% su muškarci. Dakle, mi ovdje kad govorimo o zbrinjavanju osoba iz Ukrajine, govorimo uglavnom o zbrinjavanju ranjivih skupina, koje su toliko svim definicijama i međunarodnim, naravno i našim nacionalnim. Svi se oni zbrinjavaju prvo kroz prihvatne centre, a onda i kroz kolektivne smještaje, a najveći dio još uvijek u privatnim smještajima koji uključuju naravno privatne objekte, adrese koje su im poznate ili jer su već ranije tamo boravili, ili se radi o prijateljima, o rodbini i tome slično.